Duša svakog pravog turističkog mjesta njegovi su umjetnici, a Poreč se doista može pohvaliti poznatim stanovnicima koji svojim radovima promoviraju ovdašnje ljepote. Jedan od najpoznatijih je akademski slikar Eugen Varzić, čiji atelje spada među najljepše destinacije ovoga grada. Sve što zamisliš možeš ostvariti. Tako glasi moto porečkog umjetnika Eugena Varzića, a živi dokaz za to je njegov šareni atelje smješten na samom ulazu u Poreč. Koliko je Poreč umjetnički grad? Pa, ovisi s koje strane ga gledamo. Poreč je u povijesti imao bitnu kulturnu ulogu, sada ima tu ekonomsku turističku ulogu. Postoje neke manifestacije koje su utemeljene već u povijesti i traju i dan danas. U samom gradu u vidu izložbi, glazbenih nastupa i tako dalje. Postoje neke nove manifestacije u kulturi koje su dobre, koje dobro promoviraju grad. I postojimo mi individualci koji u biti jedan dobar dio nosimo na svojim leđima, neovisni. Varzić je nagrađivan u zemlji i u svijetu, ali međunarodni ga komplimenti ipak nisu oteli ovom gradu. Osim što ovdje živi, Poreč mu je i u stvaralaštvu jedna od najvećih inspiracija. Zašto Poreč? Zato što često je moje slikarstvo etiketirano kao hiperrealizam. Ja to odbijam. I onda sam u biti više svoje slikarstvo fokusirao na realizam svakodnevnog i nebitnog. Znači jedna ulica, najobičnija ulica koju kroz likovni rad pokušavaš dići proživiti na jedan drugačiji način. Pa imamo tu neke primjere recimo grada. Isto tako jedna vizura grada koju 90% ljudi iz mog grada nije vidjelo, to je sa vatrogasnog tornja pogled na grad ili tamo ona ulica gdje sam u biti u običnim danima, običnim prizorima htio izvući nešto maksimalno, neću reći lijepo, ali prepoznatljivo, ali opet na moj način. Tako da Poreč mi je tu živim, Bože moj. Često ujutro odem u grad i vidim te neke scene bez ljudi, onako malo izgleda kao ghost town i onda ga hvatam kroz fotoaparat i kasnije ga obrađujem u ateljeu. Velika ljubav Eugena Varzića je i izrada mozaika, a upravo su njegova djela postala dio velikog projekta koji je ubrzo postao i pravi porečki brend. A ovdje u Poreču sam sudjelovao u tom projektu koji trenutno egzistira u Poreču, zove se Mosaic City. Ostavio sam dva rada, dve javne skulpture, znači jedan je tu na Kružnom toku na ulazu u moje mjesto, a drugi je u gradu jedna klupa koja dan danas služi turistima u biti da gledaju vizuru grada, da se fotografiraju krajnje i tako. Varzićevi mozaici zajedno s brojnim drugima tako čine prepoznatljivu vizuru ovog istarskog grada koji nimalo laganu umjetničku vještinu želi prenijeti i na druge. Sasvim logičan slijed, uzevši u obzir prošlost ovoga kraja. Kroz povijest, pošto je Poreč bio rimska kolonija i dosta je tih arheoloških nalaza gdje su se ti mozaici pronašli. To govorimo negdje u 1. stoljeću. U 6. stoljeću izgrađena predeufrazijana, znači gdje isto tako je obložena raznim mozaicima koje ste vjerojatno i vidjeli u toku dana u posjetu našem gradu. Sad na tu tematiku, pošto sam ja već dugo godina razmišljao o tim mozaicima, odlučio sam se osnovati udrugu koja bi te mozaike izvukla na površinu. Vi ste tata mozaika u Poreču. Pa dobro, to tako pričaju o tome. Uglavnom ja sam jedan od onih ljudi koji su krenuli u taj projekt iz razloga jer je postojalo puno ideja kako bi se taj mozaik na neki način uklopio, moderni mozaik u naš grad, ali svi su bili samo na idejama. Ja sam sjeo u auto, išao čeprkat okolo, tražiti alate, materijale i eto, to smo i ostvarili. Brojne radionice, izložbe i simpoziji mamac su i za turiste, pogotovo one koji uz odmor žele savladati i neku novu vještinu. Jedanput godišnje organiziramo međunarodne kolonije gdje normalno da je otvoreno za sve posjetitelje ta kolonija i onda svi ti gosti koji dolaze i prolazu kroz te radionice stalno propitkuju o materijalima, o tehnikama, tako da je jedna vrlo živahna komunikacija sa gostima dok ti naši umjetnici izrađuju te mozaike. Imate li puno stranaca koji dođu kod vas učiti se izrađivati mozaik? Pa, zadnje vrijeme da. Zadnje vrijeme, znači, stranci koji žive u našem gradu, koji su vjerojatno i kupili kuće ili nekakve stanove tu i onda to svoje slobodno vrijeme žele posvetiti baš izradi mozaika jer ih to interesira, jer vjerojatno u njihovim zemljama to je pretjerano i skupo, jer naše radionice su besplatne. Znači, za vrijeme godišnjeg nauče raditi mozaik u Poreču. Upravo tako.
Isto mogu reći da nije to baš za svakoga jer zahtijeva jedno veliko strpljenje, jednu veliku mirnoću i izrada samog mozaika traje malo duže od klasičnog likovnog prikaza, da li slikanjem, temperom, akvarelom ili bilo kakvim drugim tehnikama. Mozaik zahtijeva jednu malo veću vještinu, znači motoriku između ruku i mozga. Šta sad radimo? To je osnovni alat jednog mozaičara. Znači, kad se ide na nekakvu školu o mozaiku, uglavnom se uči proizvoditi kamen. Ovaj kamen koji mi imamo, on je u biti gotov kamen, znači izrezan već centimetar puta centimetar, ali svaki student bi trebao iz sirovog kamena napraviti centimetar puta centimetar. To traje mjesecima izrada dok se ne usavrši tehnika, znači rezanja kamena da se dobi točan centimetar puta centimetar, recimo otprilike. I sada, uglavnom, nikakav alat se prije nije koristio osim ovog posebnog čekića i ovog sjekača kamena koji je na panju i onda jednostavno tako bi išao udarac, kamen bi se smanjivao i određivala forma kamena prema onome što se treba napraviti. I sad je tu ta vještina, znači udaranja da ide točno, znači ovaj nožić gore i ovaj tu i iznad toga odrežemo kamen. Odličan način za rješavanje od stresa, ali i dobra prilika za izradu lijepe uspomene. Naravno, ako uspijete sačuvati sve prste. Jesam! Zašto niko nije snimio?